jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Uciekamy się święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich duszy, racz na zawsze wybawiać. Panią, ale Pani nasza, orędownictwo nasza, poświęcnictwo nasza, Hvaljen Isus i Marija, svima vama dragi slušatelji i gledatelji YouTube kanala Međugorje News. Kao što možete vidjeti, nalazim se na brdu ukazanja, na mjestu gdje je ovdje na neki način sve počelo. Priča Međugorja je počela ovdje na ovome mjestu 1981. godine, prije 43 godine. Tako davno je to bilo, a evo kao što znate i svi ste mogli o tome čuti ili pročitati, u ukazanjima se oglasio i Vatikan, i to su uistinu dobre vijesti, jer konačno nakon 43 godine Međugorje je dobilo pozitivno mišljenje. I siguran sam da će još više ljudi nakon toga dolaziti ovdje. Vidite da stvarno uistinu je puno vjernika, hodočasnika ovdje, moli se na svim jezicima. I uistinu je lijepo biti Međugorčanin ovih dana. Ja bih želio nastaviti sa prisjećanjem na prvih 7 dana međugorskih ukazanja ovdje u Međugorju. Već smo završili sa prvih 5 dana, tako da ću se danas prisjetiti 6. dana Gospinih ukazanja u Međugorju. Tog dana, 6. dana, dogodilo se prvo čudesno ozdravljenje. Gospa je pogledala dječaka nježnim majčinskim pogledom i rekla neka vjeruju snažno u njegovo ozdravljenje. Dana 29. lipnja bio je blagdan svetog Petra i Pavla. Pošto je bio blagdan, tako je bio običaj da nitko ništa ne radi. Petrov dan se slavio odlaskom u crkvu i posjetima obitelji. Kako su se vidioci spremali za misu, pred kućama su se pojavila dva vozila koja su ih pratila kod liječnika u Mostaru. To je bilo zastrašujuće gledati, jer je svih 6 djece ugurano u ambulantno vozilo, a roditelji i skrbnici bili su ugurani u drugi automobil. Vicka je, prenoseći svom ispovjedniku, rekla: agonija i tuga, dragi moj oče. Otvorili su vrata ambulante i rekli nam da uđemo. A što smo drugo mogli učiniti? Vidioci su dovedeni na neuropsihijatrijsko odjeljenje Mostarske bolnice, gdje ih je doktorica Mulija Đuda, inače profesionalni psihijatar, bila spremna pregledati, da ih vlast u drugom pokušaju proglasi kao psihički bolesne. Iskustvo nije bilo ugodno i uznemirilo je djecu. Usred ispitivanja odvedeni su u mrtvačnicu
ispitivanje je nastavljeno tamo, no na kraju su prošli svaki test i proglašeni su duševno i tjelesno zdravi. Zapravo je doktorica Džuda izjavila, prije nego što su vidioci otišli, ljudi koji su vas doveli ovdje vjerojatno su oni ludi, a vi ste sasvim normalni. Vidioci su se vratili kući oko 14 sati, ali nije bilo odmora za njih. Gužve su bile veće nego ikad i ljudi su se okupljali oko kuća vidioca, tako da se kroz selo jedva moglo kretati. Bilo je dosta vruće, ali svi su željeli znati i čuti izravno od vidioca njihova iskustva. Nakon stresnog jutra, nitko od njih nije bio previše željan razgovora. Vrijeme ukazanja se bližilo, vidioci su se opet morali proguravati kroz ogromnu masu ljudi okupljenu na svim dijelovima brda. I opet su ih Ivan Ivanković, Marinko Ivanković i ostali ljudi iz sela vodili kroz narod, praveći stazu do mjesta ukazanja. Kao i dan prije, djeca, odnosno vidioci, su došli s mnogo novih pitanja. Tako su vidioci Gospu pitali: Gospe, jesi li sretna zato što se okupilo mnogo ljudi? Gospa je odgovorila: više sam nego sretna. Zatim su vidioci ponovno pitali: koliko dugo ćeš ostati s nama? A Gospa je odgovorila: sve dok vi želite da budem s vama, moji anđeli. Zatim su Gospu vidioci pitali o očekivanjima od onih koji su došli unatoč vrućini i strahu. Gospa je odgovorila: postoji samo jedan Bog, jedna vjera, neka ljudi čvrsto vjeruju i ne boje se ničega. A što očekuješ od nas? Pitali su vidioci. Gospa je odgovorila da imate čvrstu vjeru i da budete pouzdani u svojoj vjeri. Također su vidioci željeli znati hoće li biti dovoljno jaki da izdrže progone zbog svog uvjerenja. Gospa im je odgovorila: sigurno ćete moći, anđeli moji. Ne bojte se, sve ćete moći izdržati. Morate vjerovati i imati povjerenje u mene. Na brdu je te noći bila i liječnica Darinka Glamuzina, koja je radila za vladu. Stigla je do Vicke i pitala je može li dodirnuti Gospu. Tada je Vicka upitala Gospu, a ona je rekla: uvijek je bilo Juda koji ne vjeruju, ali ona može prići. Liječnica je prišla i dodirnula Gospu. Vicka ju je uhvatila za ruku i stavila je na lijevo Gospino rame. Vidioci su poslije svjedočili da je doktorica Darinka odmah odstupila, a zatim je nestala u gomili. Vicka je također svjedočila o iskustvu doktorice Darinke. Tako Vicka kaže: nije ništa rekla pred ljudima. Kasnije je došla kod naše kuće i rekla da kad je dodirnula Gospu, osjetila je neku vrstu trnaca kroz njezinu ruku. Poslije toga Vicka je tih dana više nije vidjela. Neki koji su je vidjeli kako se spušta s brda ukazanja, rekli su da je u stanju šoka sišla niz brdo. Evo, dragi slušatelji, prije nego što nastavim dalje, želio bih vam skrenuti pažnju kako na YouTube kanalu Radio Marije Bosne i Hercegovine možete naći svjedočanstvo doktorice Glamuzine o ovim događajima. Evo, kako je ona to tada doživjela, možete čuti osobno od nje iz njezinih usta sve opširnije vezano za njezin doživljaj. Ono što se dogodilo šesti dan ovdje na brdu ukazanja je da su vidioci preporučili Gospi bolesnu osobu i zamolili Gospu da je izliječi. Bio je to mali dječak po imenu Daniel Šetka. Tako Vicka kaže. Otac ga je držao u naručju. Mali dječak izgledao napola mrtav. Objesio je glavu na lijevo rame svoga oca. Stvarno je izgledao veoma bolesno.
Otac se molio i molio Gospi da ga izliječi, a on nas je upitao da mi zamolimo Gospu da pomogne dječaku. Tada sam upitala Gospu za malog Danjela, a ona je pogledala dječaka nježnim majčinskim pogledom i rekla, neka vjeruju snažno u njegovo ozdravljenje. Idite u miru Božijem. A onda još jednom, čak i nakon ovog dugog dana, mase ljudi sa brda ukazanja spustile se kućama vidioca. Vicka je kasnije ispričala frajozi što se dogodilo poslije ukazanja kada su sišli sa brda. Sišli smo na terasu ispred kuće Ivana Ivankovića i iznova ponavljali mnoštvu sve što nam je Gospa rekla. Ne bi nas ostavili na miru, pa tako sve do 11 sati na večer. Ljudi jednostavno nisu htjeli ići kući. Evo, dragi slušatelji, pratioci YouTube kanala Međugorje News, ovo je bio 6. dan Gospinih ukazanja. A evo, 43 godine nakon toga, pogledajte, i dalje mnoštvo ljudi pristiže ovdje. Priučeni snagom i ljubavi naše kraljice mira, koja ih ovdje sve zove. Svi ovi ljudi su ovdje pozvani da dođu iz nekog razloga. Nitko u Međugorje nije došao slučajno. Neka vam je ugodan i blagoslovljen dan i neka vas sve skupa prati zagovor naše majke, kraljice mira ovdje iz Međugorja.